će uplaćeni fontana moći sredi ostati uplaćeni po pišačkim stazama? Pa sigurno bolje da budem pamćen po svim vrtićima koje smo izgradili, u rekordni broj vrtića, rekordni broj škola, pa zašto ne i širenje pješke zone i rekordno ulaganje u javni prijevoz i prvi puta proširenje tramvajske mreže nakon 20 godina nego po fontanama. Koliko znam, mislim da ni jednu fontanu nismo izgradili i radije bi ulagao u vodoopskrbnu mrežu, pošto pucaju cijevi i da, imamo ljude koji da su prvom stojeći u Zagrebu nemaju dalje pristup pitkoj vodi jer su pod sjemenskim naseljima ili vrlo rijetko naseljenim četvrtima kao što je Brezovica, pa trebate povući kilometar cijevi radi nekoliko kućanstava, ali smo rekli da ćemo to napraviti. Radije će ulagati u takve stvari nego u fontanu. Evo, spomenuli ste